Danas je bio drugi dan cijepljenja ovaj tjedan, a gužva ipak manja nego jučer. Provjerili smo i konačne brojke prethodnog dana. Jučer je bilo 855 ukupno, od čega je bilo 529 prvih doza. Tako da jučer je baš bila dobra navalija, ajmo tako reći. Danas je malo manje, ali je isto prilično dobro. I mi smo zadovoljni s obzirom da su se ljudi odlučili cijepiti. To je dobra stvar. A eto, mi kao logistika i od jučerašnjeg dana je danas prilično velik intenzitet. Ljudi je došlo negdje oko 480, evo do 10 kvarat. Tako da je to jedan zadovoljavajući broj. Nije bilo nikakvih problema i nadamo se da će sutra isto biti ovako veliki odaziv što ide svima u prilog. Građane smo pitali koje im je ovo cjepivo do sad, ali i imaju li određene strahove. Pošto ćete bojati? Prošao sam ja dva rata u životu, 80.000 godina meni ja dane. Samo najgore vrijedi, vodule sve. Ovo je booster doza, znači nakon dvije AstraZeneca, ovo je treća Pfizer. Koji je vaš stav po ovom pitanju cjepiva? Pa daj da se svi cijepimo, da završimo s ovom koronom više, jer bez cijepiva nećemo je moći iskorijeniti. Mnogi se boje cjepiva, što vi mislite ovom? Pa neznanje ubija. Drugi mi je put i prebolio sam je. Koji je vaš stav po ovom pitanju? A što? Ne možete niđe krenuti iz doma ako nemate ove papire i potvrdu, tako da, jeli, ne bojim se. Prebolio sam je, tako da, nije to bilo ništa nešto posebno. Možda lakša nego ona prava gripa. Ne bojite se cijepiti? Ne, zašto? Pa nije država luda da ide svoju narodu propastiti, jeli? Pa moj stav je da je sve u redu, sve okej. Okay. Što treba, to se radi, jeli? Neki se naši sugrađani boje. A, uvijek se ljudi boje, cijeli život će se bojati, ali to je to. Vi ne? A ne bojim se, ja dugo radim u zdravstvu, već 41 godinu i prošla sam to sve i rat, pa mi to nije ništa novo. A motivi za cijepljenje nisu svima bili isti. Evo, ja sam tu, došla sam se cijepiti, a iako nisam za to da bi ih trebalo, ali jednostavno neizbježno je zbog što ću sutra morati u bolnicu obaviti neki pregled i recimo išla sam vozačku za produžiti, evo i tu mi treba, znači moram, ali nisam za to. Uopće se ne bojim, nego jednostavno ne vjerujem u ovo cjepivo, evo tako, ne vjerujem. Podsjetimo, cijepljenje je organizirano i za sutra za sve one koji žele primiti prvu i booster dozu, odnosno za one kojima je od drugog cjepiva prošlo više od 6 mjeseci.